Zahvaljujem što ste došli i ove najavu koje smo imali prije mjesec dana. Da kažem što su kolege ovdje iz odjela za promet i ureda za izgradnju kod kolege Bilića i kolege Vezera zajedno sa direktorom Marličevićem i predsjednikom uprave holdinga gospodinom Ljubišićem iz Dogovara. Ja sam najavio da će se ići sa cijenom dole parkirne karte, odnosno kupljene karte u Zetu, kako jednokratne, tako dnevne, pojedinačne. I mogu vam reći da od sutra, 1.10. pojedinačna vožnja u Zagrebačkom električnom tramvaju će biti 10 kuna. Ona je bila 15 kuna do sada kupljena u vozilu, 12 kuna kupljena izvan vozila i vrijednostna ona koja je bila u kartici, koja se tiket koji se radio, bila je vrijednostna, bila je 10 kuna. Znači ona će biti sada, bez obzira gdje je kupuje, znači su ugrađani 10 kuna. Znači smanjenje je negdje od 20 do 33%. Dnevna karta, znači to je pojedinačna karta 10 kuna. Dnevna karta koja je do sad bila 40 kuna, bit će 30 kuna. Znači ide 25% dobro. Što se tiče parkirališta Palomina, od 7.10. vrijedi naplata od 0 do 24, od 6 do 18 sati ujutro 10 kuna, a od 18 do 6 ujutro 5 kuna. I četvrto, uputili smo dopis prema vijećima mjesne odmore, vijećima gradske četvrti, da se očituju potrebe izmjene dopuna zona naplate parkiranja na njihovom području. A to je sve vezano za izmjenu pravilnika i donošenje istog od strane gradonačelnika. Da skratim, nećemo nigdje ići u izmjenu dosadašnjeg pravilnika i po zonama cijena ili uvođenja novih zona, unutar zona novih dijelova ulica uvođenja u zone naplate, bez prijedloga mjesnog odbora do sad vijeća gradske četvrti. Nisu to ni dosad vidjeli, ali ćemo ih upitati šta oni misle u sustavu dosadašnje koji vrijedi, kolega Bezerila je dobro govori. Iako ima potrebe za nekakvo oplemenjivanje, izmjene, da nas o tome izvijesti. U roku od mjesec dana ćemo napraviti, radi se analiza, izvijestit ćemo vas što smo napravili. Oko komercijalne parkirališne karte, one mjesečne karte, znate, 1200, 600 i 240 kuna, ima nekih naznaka da je otkad su otvorili mogućnost da mogu se kupiti te karte, da imamo pomaka pozitivni, a to ćemo za mjesec dana. Popunjenosti uličnih parkirališta također za mjesec dana. Popunjenosti i prihodi javnih garaža također ćemo to vas informirati za mjesec dana. I odluka o kućnim ljubimcima, tu je kolega Baričević, možda čak vas nešto interesira. Konačnici da rekapituliram. Cijena pojedinačne dnevne karte i dnevne karte, ono što smo najavili smo proveli, a sustav kontrole i ulaska i izlaska u ZTO vozila očekujemo da rok od mjesec dana se nađe rješenje kao što su ga našla Prag ili Beč ili bilo koje razvijene europske metropole. Ostaje problem našeg ulaska i izlaska iz tramvaja i kontrole naplate karata u vozilima Z. Vi ste svjedoci i s tim sam izlazio na gradskoj skupštini, neću to ponovno ponavljati, da smo mi znali ovih 4 godine 17 milijuna kuna dati godišnje za vozačima da naplate, odnosno dobiju naknadu za ono što smo davali dnevne karte u ZET-u, a prihod ukupni smo imali 6 milijuna kuna. Praksa se više neće tolerirati, a prijedlog taj kontrole i načina naplate unutar vozila ZET-a, kako autobusa, tako tramvaja, očekujemo naredno mjesec dana. Kao i analizu svih ovih mjera koje ćemo poboljšati. A. Parkiranje u garažama, B. Parkiranje na javnim površinama. Ako sam nešto zaboravio, kolega Bezer je tu, kolega Vidić je tu, kolega Baričević, možda da doda par riječi i da onda pređemo na pitanje. Izvolite.